Teško je dati riječ koji je izrekao sve ono što osjećam. Davno je to bilo, sad sam došao među vas, jednu lijepu župu u dvaju sela Cvjetiće Marjice. I kad smo počeli tamo čak i crkvu graditi, kako je to bilo jedinstva, kako su ljudi Bogu molili, pa rad, pa sve moguće, pa svašta je bilo. U svakom slučaju, s vama sam želio udjeliti dobre slovo. Vas sam želio uvjeriti da bez Boga ne može biti ništa. Da čovjek ima dva kolosijeka koji vozi. Jedan je moj domaći, svakodnevni, životni, a drugi je crkveni Božji. A nisam baš uspio za mene. A je, ja sam se trudio da kažem, propovijedao, a ima oni u zajednici koji nisu baš voljeli doći u crkvu i Bogu se odvojiti. A šta se može? Njima je riječ Božja kazana, a to što je vaše vraćanje priče. Onda su do danas pravili zadnje. Naše je da kažemo, naše je da pominjemo svećeništvo, naše je da učimo. Hoće li to prihvatiti, ne može ga nadjedati. Može i ne mora, hoće li neće. Jer ima slobodnu volju. Braći moje sestre, dragi moji prijatelji, eto sad došlo je vrijeme da se s ove rastane. A neću se rastu skoro, se ove treći da imam jedno vjenčanje u Cvjetiću. Dakle, dolazit ću ja češće ako bude trebalo pomagati mu prijatelju novom župniku. Ali eto tako, došle su godine, došla je starost, zaboravljeno se ne dala. Ne može čovjek čitav život biti otvoren, čitav život biti nasmijan, čitav život ne može biti uvijek svima dostupan. Ja sam se trudio koliko sam mogao, nemojte zamjeriti da sam koga uvrijedio, a nisam namjerno nikom ne želio zlo učiniti. Šta god su tražili, mene jasno kazao može. Evo i večeras imam jednu vjenčanju u 6 sati. Zašto ne? Kad ljudi jedno hoće, Bože moj, može mi sve. Bog me poslao među vas ovdje davno, i mislio sam ko zna koliko ću biti, koliko neću. Jesam ispunio sve ono što je Bog od mene tražio. Jesam li dovoljno bio otvoren i dovoljno dobar, dovoljno pošten, dovoljno iskren, dovoljno. Ali mi će reći jedno ili drugo. Isus je baš bio najbitniji. Ništa mu se nije moglo pribaciti, a razapeli ga. Dakle, uvijek neko ide gledati sa svoje strane, svoje duše. Lopo stavlje mi lopo, a magarac mi stavlje magarca. Dakle, to je ono što nosiš u sebi. Iz srca usta govore, kaže neki dan ovdje u čitanju. Što nosiš u sebi, o tome govoriš. E tako je to i kod nas. Ja sam pokušao, s vama sam zajedno molio, postio, nisam imao. Sad ima ovaj kako ne da nastavi, kako on to hoće, kako on to može. Eto, hvala, hvala još jedan od srca na sve. Ne mogu nabrojiti koliko da sve bolo sada trojica. Puno bi nas bilo da koji mjen se kaže. A svako neka osjeti da njemu govorim. Hvala vam, Bog vas blagoslovio. Amen. Kada smo vas opraštili sa tadašnjeg župnika, konačno i upoznali. No puno prije vašeg dolaska stigla je ova priča. Novi župnik, svestan je umjetnik, izvrstan slika, darovit izvrstan. Bili smo začuđeni i zadašnje da se pitali koga mi to zavljamo. Danas, 24 godine kasnije, upoznali smo sva vaša slikarska natuknuća, kupar u lik Marije, koja ima lice žene, lice vaše matke, kako ste često znali reći, i da ste jo, kao trajne posjetne žrtve na križu, znak ljudskog početka grada. Toplim, jednostavnim, iskrenim riječima, pisali ste i progovarali svojim razmišljenjima, čežnju, sumnju, sreću, sa noći.
kada smo vas opraštali sa tadašnjim župnikom konačno i upoznali. No puno prije vašeg dolaska stigla je ova priča. Novi župnik, svestan je umjetnik, izvrstan slika, darovitog izvrsta. Bili smo začuđeni i zadušeni da se pitali koga mi to zavljamo. Danas, 24 godine kasnije, upoznali smo sva vaša slikarska natuknuća kada u lik Marije, koja ima lice žene, lice vaše majke, kako ste često znali reći, i da ste on, kao trajne posjetne žrtve na križu, znak ljudskog početka grada. Toplim, jednostavnim, iskrenim riječima, pisali ste i progovarali svojim razmišljenjima, čežnji, sumnji, sreći, samoći. Moje srce, o Bože, molitvom te dozivam, pjevam tebi, ja dječak u duši, tvoj i kad nisam dostojen tvoje službe. Kad sumnjaš u moju vjernost, trebaš mi, o Bože, da mi pokreneš dan, drugoješ u riječi i kruku na oltaru, oči otvoriš za rumene boje svitanja, nad vodom s dalekim zvonikom koji pokazuje nebo, osmijeh obnajaviš svako jutro i podne moga života, ohrabriš me u samoći, dodirneš u bolesti i nemoći, umor natješiš po tamnim pobedenima. A onda, opet, trebaš mi ponovno, svakodnevno, jednostavno trebaš mi da me ljubav došliš na životu, dok riječ koju sijem i molitvu hvatam obojme dan poduku, pa krećem s onima koje si mi povjerio u sutra u vječnost. Bez tvoje blizine, moji bi snovi svećenosti bili izgubljeni. Vjerovali ste mi. Na tvoju riječ bazit ću mreže. Spremno ste rekli da i krenuli trnovitim putem do zvijezda. One se sjavaju za sebe sa životnim mjeri dobra i zla, sumnji i potvrda. To je ljudski. Ono više skriveno je dano samo onome koji u patnji prepoznaje utjehu u siromaštvu neprocjenjivo bogatstvo, onome koji u ratu čovjeku vidi njega. Odobrani ste za to uzvišeni. Stoga ne posustajete. Ni sada kada iza vas nese dugih i plodnih godina služenja. Neka vam životni križ bude oplemenjen svim otetim suzama, riječima utjehe, jednostavnim ljudskim suosjećanjem koje ste svima do sada, kao i nama ovih 24 godine pružili, a duša bogatija za spoznaju da jedan dio sebe danas ostavljate nama. Stoga jednom, kada vas neka sitnica, događa, riječ ili misla, vrati u ovo vrijeme, ili kada budete malo tužni, sjetni, potražite premiju. Odškrinite riznicu sjećanja i u njoj ćete pronaći nas, župljave, župljetu pa svetu da izdružite. Ponekad malo nagove, zahtjeve, ali svjesne da danas gubimo izvrsnog propovjednika, talentiranog slikara i uspješnog pisca. Možda nas jednoga dana i uvrstite u neku svoju knjigu, nadam se samo kao pozitivni editor. Jedno, sve što je prošlo, prepuno je uspomena, sve što svijeti, nosi nova nadanja i djelja. Neka vas jedno i drugo, svakoga dana, međusobno se isprepričući, učvrste u odlučnosti da veličine uvijek nalazite u malom, snagu u svakom novom životnom izazovu i radite se trenucima, jer od danas do sutra prođe tek trenutak. Obično prekratko za sreću, ali predugo za trud. Neka ovaj današnji bude zapamćen. U molitvama i mislima za uvijek s vama, zahvalno i obrani župljanu Duhu Duha Svetu.
imam darova, imam zaduženja. Biće svega. Biće svega. Samo Bože da je zdravlje i da vas znači veselje i ima. Jednostavno kao i do sada. Samo sam dijelio dobro i zlo i radost i nadu i tugu i sve. Svega je bilo u životu u svojih 3 godine. I napora, ugradnja i od svega toga, ali isplati se. Mi dio sebe ugrađujemo u ovu povijest, a dio u ovu nebesku. Pa se nadamo, tamo će nas ipak Bog primiti pa kazati dođi slugo, dobri vjerni, zaslužio si nebo. Eto mi vam vaša linija. E, da, u Dom kulture gore se vrti na kolače i na piće. Da ću vam Boži blagoslov, pa još dalje nešto. Gospodin s vama. I s Duhom Svetim. Izvoj vas svemogući Bog Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođite u miru. Bogu hvala. Thank you.
Holy Ghost.